zdravstvo traje. Ja sam siguran da ste vi pratili koliki je broj zakona o bolničkom zdravstvu izmijenjen, koliko se nastoji učiniti dostupnije zdravstvene usluge, koliko se radi na funkcionalnom povezivanju zdravstvenih usluga. Vraćam da to malo drugačije. Kako komentirate činjenicu da će, s obzirom da se radi o Zagrebu koji je milijunski grad, ali i Splitu, da će morati građani nositi maske na otvorenom s obzirom da je proljeće i s obzirom da to nije bila mjera do sada i kada su brojke bile veće, kako gledate na to? Da li smatrate da će to imati epidemiološkog učinka ili da će možda imati neku drugu, da će građani imati neku drugu reakciju na to? Da podržavate to? Nije na meni da podržavam ili ne podržavam. Dakle, određene mjere u pojedinim županijama gdje je epidemiološka situacija takva da zahtjeva pooštravanje mjera, kao što znate, svi županijski stožeri, odnosno stožer grada Zagreba, imaju mogućnost uvoditi strože mjere. Petu godinu premijer nikada niti u jednom trenutku nisam znao što je na dnevnom redu DSV-a, niti koga će birati, niti niko pitao, niti sam ja rekao kome da nekoga slučajno zapitaju bi li taj mogu biti. Bandića i jednim paradoksom, kako gledate na to? Ne znam, nisam uopće niti imao vremena, niti bi slušao sve te detalje, nešto malo sam vidio prilike što je u medijima preneseno, dakle MUP je bio organizator, nas niti je itko pitao da li će biti zajednički protokol, niti je, vidim da on sad to iskoristio prilike kao da mi nismo htjeli da bude zajednički protokol, ako sam ja dobro shvatio, i što otprilike da ja nisam htio da se sretnemo face to face. Ne, kako ovako, može, što zašto ne može zajednički vijenac, a može sprovod za 1000 ljudi, to je kao pa ne, taj dio čak nisam ni vidio. Koliko ja znam, u ovom cijelom kontekstu ovoga što on radi oko Vrhovnog suda, mislim da je on nešto trebao doći na veliku konferenciju koja je bila povodom potresa u Zagrebu, pa me je naglo otkazao. Mogli smo se tad vidjeti na tome. Pitajte njega, možda on zna ovo kad, ko i zašto otkazuje. Sigurno, ja sam došao na pritice kao što sam i trebalo. Ovo s izjavama i komentarima nastavilo se jutros, evo sad su i životinje koje kakve i to, kako komentirate jutrošnje izjave? Gledajte, mi sada svi skupa kao mediji, kao društvo prolazimo jednu fazu banalizacije i gotovo normalizacije ovoga što slušamo. Moramo prvo svi biti na čistu, dakle da što se više ponavlja takav stil u hrvatskom političkom prostoru, ispada da je to normalno. Dakle, suprotno toj Maleševićevoj etiketi normalno, sve što gledamo je nenormalno. Jako važno to zvijeti. Znači, uprkos normalnoj etiketi, de facto prevari birača prije godinu dana, imamo ponašanje koje je nenormalno. Dakle, sad ću malo elaborirati ovo što sam rekao jučer, zašto je iskompleksirano. Dakle, imate nekoga, ako vidim da ničim izazvan nekoliko puta ponavlja koliko je ko dobio glasova na izborima. On je dobio, ne znam, milijun, mi smo dobili 600 tisuća. Ok, to su izbori u dva kruga. Logično, ako na kraju ostane samo dva, da ćeš dobiti više glasova. Normalno ponavljati te frustracije godinama kasnije. O tome mi ovdje govorimo. Dakle, to je bit ovdje. Morate tražiti korijene. Gdje su korijeni ovakvog ponašanja? Tu su. Dakle, to je što se tiče iskompleksiranosti sa rezultatima izbora i tu nema nikakve dileme. Što se tiče ljubomornosti, znači na ovom sada bih htio da su predsjedničke ovlasti veće nego što jesu. Takav je Ustav. On bio dok je bio premijer prvi koji je praktički dovodio u pitanje da nam treba funkcija predsjednika. Ja nisam. On se htio kandidirati za predsjednika, nije htio ići ponovo za premijera. Sada neka živi u ovlastima koje ima suprotnost. Dapače, uz respekt Hrvatskog sabora, uz respekt vlade. To je jako važan detalj. Tu je catch broj 2. Catch broj 3 o kojem govorimo su laži. A laži se odnose na cijeli ovaj proces predlaganja kandidata, odnosno kandidatkinje za predsjednika, odnosno predsjednicu Vrhovnog suda. Dakle, ako netko zna, ne može se dogoditi da ako ne on osobno, onda barem njegov ured, barem njegov predstojnik ureda, barem neki savjetnik zna što su propisi. Imaš rokove, nemaš nikoga za predložiti i onda kreneš silovati proceduru, de facto unaprijed osudiš mu propast kandidaturu profesorice koju predlažeš. Dakle, on je taj koji je napravio tu grešku,
I što sad? I sad na jedan put ništa se to nije dogodilo, napišemo neko pismo, naravno ne on, to je voda njemu ispod časti, nego je piše bivši ministar pravosuđa koji je aplaudirao zakon o sudovima, ajde molim vas raspišite novi natječaj. Dakle, jedan nepotreban cirkus političke komunikacije predsjednika. To nije dobro, nije zdravo za hrvatsko društvo. Ja razumijem da je SDP frustriran. Izgubili su jedne izbore 2016, izgubili su 2020. Grbin je zacementiran na 16%. Milanović ko za ruku vodi i ne bi li se vidjela uopće nekakva ljevica, da oni postoje ili na Talijansku. Brutto, sporko, skifo, odnosno kativo, kefa skifo. To je poanta. To je bit svega ovoga. Jako je važno da javnost to razumije. Meni se čini da nismo do kraja svjesni šta se ovdje sve zbira. Konj, on je soko. Orao, soko. Tico, uglavnom. Evo vidite, ja sad imam izbor. Hoćemo se baciti u blato ili ćemo ostati iznad danas? Što vi kažete? Šta je zdravije za hrvatsko društvo? Predstavite, šta mislite da je bolje? Ja vas pitam. Sada ja krećem. Krenemo u nabrajanje životinja na kojem on podsjeća. Da ovo pretvorimo u basni. To ćete vi odlučiti. Ja imam malu djecu koja su preslatka, koja su predivna, koja mi daju takvu silnu pozitivnu energiju i snagu za sve izazove s kojima smo suočeni. Mi smo zemlja koja je suočena i sa posljedicama potresa, zemlja koja je suočena s pandemijom, zemlja koja se mora braviti ekonomskim pitanjima, socijalnim pitanjima, razvojem, rješavanjem niza krize. Ja sad imam izbor kao odgovoran premijer. Hoćemo se baviti basnama, filmovima, da je nikakav problem na bilo kojem kako treba, ili ćemo se baviti odgovornim poslom. Ja ću danas odlučiti biti ovako, možda jako spor u svojim pitanjima, ali razložen i argumentiran i odustaću od odgovora o nekoj životinji na koju je predsjednik, da se normalan, fin, kulturan, pristojan, lijep čak, tako i ružan, ljepotan. Normalan ljepotan s Pantovčaka mogao podsjećati. Je to okej? Okay. Hvala. Pa dok me bude volja. Danas je jako dobre volje, pa ne želim da moja dobra volja se pokvari sa njegovim primitivnim izjavama, a ne želim njemu nekako pogoršati. A dobro je bio i važno je... Ja mislim prvo da on mene pre slabo pozna, možda me vi još manje pozna. Ja, budući da bilo neprimjereno da govorim o sebi, pitajte ljude koji malo bolje znaju da li sam ja stalno preuzmano. Dobro, znate se vi, Milanović. To vi mislite, to vi svi mislite. To mislite. S ovim što on pušta okolo meni, ne znamo se. I ne znamo se dobro. S nekim znaš dobro, onda ne vrijeđaš to. Nije problem, možemo i basne, uvrede, pete, što god želim, sve se to može. Danas mi se ne da. A sjesti oči u oči, kaže predsjednik, da je to nemoguće. Da li sjesti oči u oči, prije vam je zapravo zamjerao da na neke sastanke... Tiče, još jedna stvar, to mi je ostalo, zaboravio sam to odgovoriti, vezano je za ove susrete. Dakle, on je neki dan izgovorio da hrvatski diplomati ne idu na nove destinacije zahvaljujući meni. Ne, javnost mora znati. Hrvatski diplomati, to svega njih nekoliko, to je isključivo na veleposlanička mjesta, njih ja mislim bilo 6, 7, 8 i nešto generalnih konzula, ne idu i nisu imenovani zahvaljujući njemu. Ministarstvo vanjskih poslova i vlade imaju na listu